Ovo danas nije skup mržnje ni prema jednom narodu, ovo je skup bratske ljubavi, bratske podrške Rusiji i ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu, čovjeku koji je vratio čast i dostojanstvo i ruskom i srpskom narodu. Srbi vole Ruse. Kad nekoga volite, onda ga volite do kraja. Mi smo došli ovdje da damo podršku ruskom narodu i jasno smo to i pokazali svojim prisustvom. Ovo je sunce koje izlazi za sve pravoslavce i bit će svakako promjene na globalnoj političkoj sceni. Poslije ovog dešavanja u Rusiji, u Ukrajini, slijede promjene i Kina će početi da se širi i da bude kao neka što je Amerika bila moćna i jaka